U njoj imao daleko veća ovlašćenja od onih koja po Ustavu ima kao predsjednik Republike. Mada je za... Evo već 7. je godina kako nas mažu, lažu i kako nam kradu. Štrajka glađu visokog funkcionera bezbednosti, za kojeg svako pametan nema izbora nego da beži. Gledaju, pažljivo slušaju da vide da li je to. Evo je da te podsjetimo kako izgleda tvoja Srbija. Ovako. To je Srbija koju ćemo rušiti mirno, bez nas.